Mi smo naše sudionike pitali različite stvari, između ostalog mjerili njihovu sklonost populizmu, kolektivnom narcizmu, možda bi prikladniji naziv bio nacionalizmu. Necijepljeni su tu postizali više rezultate na tim skalama, ali ne samo na tima. Oni su postizali različite rezultate od cijepljenih, recimo na znanstvenoj pismenosti. Tu su pokazali niže razine znanstvene pismenosti, pokazali su i niže razine političke pismenosti, veći stupanj alijenacije, osjećaja neke otuđenosti od institucija države. Od demografskih karakteristika pokazalo se da su oni nešto mlađi, da su nešto malo slabije obrazovani i imaju niže prihode kućanstva. Da necijepljeni imaju manje razine povjerenja od cijepljenih osoba. Što bi onda značilo da ako je to povjerenje povezano sa cijepljenjem, da nije dovoljno da mi samo nabavimo cijepivo, nego je važno i tko preporuča cijepljenje i koliko povjerenja ljudi imaju u institucije koje u stvari njima preporučaju cijepljenje.